Hvala našem ministru, hoće mu riječ, da nam se malo obrati, da nam kaže gdje je i šta je, što radi Hrvatska po pitanju virusnih hepatitisa. Hvala lijepo, dragi gospođe i gospodo. Pa, gdje smo? Pa, postoji već ova analiza, tako? Koju ste napravili ELPA, zajedno sa nezavisnom istraživačkom agencijom, gdje je Hrvatska na relativno visokom osmom mjestu od 30 zemalja Europe koji su analizirani. Dakle, prvo smo treći, što je vrlo dobar rezultat. Dakle, i to je možda dokaz da su sve administracije do sada napravili svako svom segmentu značajan pomak u liječenju zaraznih bolesti. Svi zarazni bolesti, osim u toku hepatitisa B i C. Naravno, da činjenica koja postoji diljem svijeta, to je da je svaka 12 osoba zaražena hepatitisom, naravno da činjenica da oko 25 milijuna Evropljana je preboljeno ili ima hepatitis B ili C je također nešto što je alarmantno. Naravno, hepatitis kao takva druga bolest je zarazna i to je treba voditi računa. Što se tiče hepatitisa B, Hrvatska prima relativno nisku, jer za to nisku učestvalost u cijelom zaraznog razloga je i naš program cijepljenja, koji je odličan, koji će ozati i sljedeći godina potpuno isti, dakle cijepljenje hepatitisom B vakcinom odmah kod koje odlučali, to je sigurna rekombinacija vakcina, sigurna i u svakom slučaju razlog zašto imamo tako malu incidenciju. Hepatitis C, nažalost, još uvijek nije izoliran, nije kultiviran virus, zato i nemamo vakcinu, dakle nema prevencije, ali sve liječenje. I tu Hrvatska prati cijelog svijeta, imamo cijelu paletu antivirusnih lijekova, zahvaljujući kojima su neki genotipovi hepatitisa C izliječi. Ono smo govorili već godinama, da je to prva relativno visoko izliječiva bolest, što je prije 20-30 godina bila biti science fiction, bila je biti nemoguća misija. Naravno, su mediji, koji su ekstremno važni. Kao što sami znate, moto ovogodišnje kampanje je to je hepatitis, upoznaj ga i suoči se sa njim. Dakle, važno se suoči sa tom činjenicom. Hepatitis je tu, oko nas, hepatitis postoji, svaka 12 osoba je diljem svijeta ima hepatitis i je bila zaražena hepatitisom i ne treba oko toga skrivati oči. Dakle, trebamo aktivno raditi. Ono što je dobro, dobro je ELPA, izvršni direktor, kolega Jozijev, koji je izvršni direktor ELPA i je zajedno sa nadležnim institucijama pokrenula program aktivnog screeninga, koji očekujemo da kad se bude primijenilo u zemlji Europske unije, da se primijeniti i u Hrvatskoj. Evo, komisija, to je od mene, to su naši stručnjaci, to su prosto raditi jedna i druga, to su prosto Kajčera, to su prosto vici, od čega ima više od... Evo, možemo profesorice Kajčera i zamoliti, malo samo kaže kako je to u svijetu, odnosno na nivou svjetske zdravstvene organizacije. Hvala vam, pozdravljam gospodine ministre, zahvaljujem sve prisutne i zahvaljujem što ste došli, jer ste mi pokazali da zapravo prepoznajete veliku važnost, odnosno javno zdravstveni problem koji danas virusni hepatitisi zapravo predstavljaju. Gospođa Nić je napomenula Svjetska zdravstvena organizacija, odnosno što je novoga. Mi vam sad u našoj kromnoj zapravo kući, kako da kažem, headquarters u Ženevi, globalni program za hepatitise. Inače je bila komemoracija, odnosno je obilježavanje svjetskog dana hepatitisa koje je inače 28. I tom prigodom smo predstavili globalno izvješće o stanju u svijetu. Ima još, na kraju ću reći, što očekujemo za iduću godinu, 2014. jer Svjetska zdravstvena će publicirati smjernice za praćenje hepatitisa kao i smjernice za terapiju, dijagnostiku i terapiju. E sad, što se tiče epidemiologije hepatitisa virusnih, ja ću govoriti o evropskoj regiji. U našoj evropskoj regiji, obično kažem, imamo 53 zemlje članice. To je odrasla populacija na 15 godina, imamo negdje oko 730 milijuna.
dokazano da imamo negdje preko 13 milijuna ljudi koji žive sa hepatitisom B i imamo oko 15 milijuna ljudi za koje je dokazano da pati kronično hepatitisa C. To predstavlja oko 2% populacije. Međutim, pokazalo se da u zemljama istočnog dijela naše europske regije i u centralno-azijskim državama je ta učestalost viša. Tako da je za hepatitis B negdje 3,8%, a za hepatitis C 2,3%. Hrvatska je u situaciji ovako kao i zemlje Europske unije. Dakle, što se tiče procjene, to je publicirano ove godine, da u našoj europskoj regiji praktično jedna od 50 odraslih osoba je zaražena, baš zaražena hepatitisom B i sličan je podatak i za hepatitis C. To sam joj spomenula da u istočnim zemljama je učestalost veća i zapravo ako o hepatitisima kao takvim govorimo, onda su dvije trećine, znači hepatitisa, nekako oko 66% hepatitisa B i 64% hepatitisa C upravo tamo i registrirano. Hepatitis B i C su vodeći uzroci ciroze i karcinoma jetre. I svi zajedno, hepatitis B, C, ciroza jetre i karcinom jetre je zapravo odgovorno za oko 2,7% svih smrti u svijetu i ono što procjenjuje svjetska zdravstvena doći će nažalost do povećanja tog postotka. Važno je naglasiti da globalno oko 150 milijuna ljudi je kronično inficirano hepatitisom C, a to je čak i 10 puta više nego HIV-om. Da svake godine umire oko 350 tisuća ljudi zbog bolesti jetre povezane sa hepatitisom C, a 600 tisuća zbog hepatitisa B i to je onaj podatak koji se često čuje, negdje oko milijun ljudi u svijetu zapravo umire zbog bolesti povezane sa hepatitisima, u Europi je to oko 120 tisuća svake godine. I to naravno predstavlja ogromno opterećenje za liječenje i zdravstvo. I to naš gospodin ministar Mikulić jako dobro zna jer treba voditi račune da se svaka para zapravo ode na pravo mjesto i dobro iskoristi. Pa svjetska zdravstvena naglašava problem postojanja tihe i zanemarene epidemije. Više je učestalost u vulnerabilnim skupinama, na primjer ovisnici, muškarci koji imaju spolne odnose sa muškarcima i seksualni radnici. Eto, to je kratko što bih ja rekla i u skladu sa motom ove godine, a to je hepatitis upoznane su u oči se, mislim da je jako važno da upravo mi smo jedna od 50 država u svijetu koja obilježava svjetski dan hepatitisa, želimo da što više ljudi se upozna jer onda se manje boje, znaju kako se suočiti s tim. Ono što ne znate, ne poznate, to se još i više bojite. Hvala. Hvala profesorici Kajićevak. Ja bih sad zavolila profesoricu Bilića, voditeljicu našeg građanskog centra za dijagnostiku i liječenje virusnih hepatitisa, da nam ona kaže par riječi o tome kako se naši bolesnici oboljeli mogu liječiti i gdje smo mi u ovim novim terapijama i novim načinima liječenja koji nam dolaze. Evo, zahvaljujem, ja sve lijepo pozdravljam u ime referentnog centra klinike za infektivne bolesti i ono što vas sigurno zanima, to su konkretni podaci za Hrvatsku. Dakle, procjenjuje Hrvatska epidemiološka služba da u Hrvatskoj ima negdje oko 39 tisuća ljudi zaraženih sa hepatitisom C i negdje oko 25 tisuća koji su nositelji hepatitisa B. Ono što je važno naglasiti, to da Hrvatska ima odličnu skrb za svoje bolesnike s virusnim hepatitisom B i C. Dakle, u Hrvatskoj su dostupni najsuvremeniji dijagnostički i terapijski postupci za ove bolesnike, to trebate znati. Unatrag mjesec dana mi imamo na listi posebno skupih lijekova Hrvatskog zavoda zdravstvenog osiguranja, tzv. Trojnu terapiju, dakle najsuvremeniju terapiju za liječenje bolesnika s hepatitisom C, kao i sve razvijene zemlje Europske unije. Dakle, mi godišnje možemo liječiti, odnosno liječimo negdje oko 300 bolesnika s hepatitisom C i imamo isto u skrbi negdje 300 bolesnika s hepatitisom B.
možemo izliječiti ovim suvremenim terapijama oko 70% bolesnika s kroničnim hepatitisom C. Znači, veliki su napori uloženi i od strane liječnika, pacijenata, stručnih društava i naravno službenih tijela Republike Hrvatske da je ova naša terapija i dijagnostika na najsuvremenijim standardima koje uopće Europa i svijet mogu pružiti. Ono na čemu još naravno trebamo raditi, to je eliminacija stigme i predrasuda s kojima se susreću ovi bolesnici kad se jednom dijagnosticiraju i naravno trebamo ih otkriti na vrijeme, kao što vidite, liječenje i izlučenje je prvo dobro. Ja bih sam to. Puno hvala profesorici. Evo, ja bih sad zamolila našeg izvršnog direktora Europske krovne organizacije, gospodina doktora Stanimira Kazođijeva, da nam samo kaže što se u stvari na nivou Europe radi i koje su najnovija nastojanja da se pomogne oboljelima. Stanimir će govoriti na engleskom, ukoliko bude potreba, je vrlo rado ćemo prevesti, možda i ministar. Hello everyone, Fred Obama from Sassuolo. I understand Croatian, obviously. I understand Croatian, I cannot speak Croatian. Thank you very much for the opportunity for being here in Zagreb. It's a big celebration for me to be here, this year especially, for many reasons. The first reason is because Croatia is already part of the big European family. And I congratulate all Croatians, and I hope this will be for good for everyone, because I'm sure that Croatia could contribute a lot to the European family. Second, because you have this lady here next to me, Ms. Tatiana Leitch. She's the president of the European Liver Patients Association, and we are really, really proud that we have such a president, responsible for all European countries, not only the European Union countries, but the countries outside of the European Union that are under the definition of the World Health Organization for Europe. So it's altogether, I think, 53 countries that Tatiana is the president of this organization, and I can tell you that she's doing a great job not only for the Croatian patients, but for everyone in our region. So, these are actually two of the reasons why we decided this year to start all European activities from Zagreb. And I'm really delighted that we have the minister here, Tatiana, and all doctors and experts from the country, because we believe that it's important from Croatia everything to start and the whole campaign for the World Hepatitis Day in this year. Of course, ELPA, as being patients' organization, is actually active in many fields, but one of the most important fields for ELPA is supporting governments, helping governments in their work with hepatitis, in order to make it easier for governments to tackle the problems of hepatitis. And hepatitis problems are everywhere. Not only in Croatia, not only in Bulgaria, where I come from, it's everywhere. Hepatitis is a huge problem for all governments around the world, including Germans, including British, including French. Only joint efforts, actually, can help us to tackle this extremely difficult disease. Okay, if I'm talking too fast, just let me know. So, in the past few years, ELPA actually is trying to engage with governments and to encourage them to create their own national hepatitis plans. And I'm really happy that Croatia is one of those countries that has taken quite a lot of steps to have a comprehensive national hepatitis plan. And I'm sure that the Ministry of Health will continue improving the plan, improving the steps and the measures in order for Croatia to be one of the countries to be shown as a good example around the world. Up to now, ELPA has helped and encouraged quite other governments, like the Romanian government,
the Bulgarian government that is actually working and soon hopefully the situation and the political situation in my country doesn't get worse. But we will have the hepatitis again acting. Germany, Greece is on their way, and a couple of other countries actually start working on hepatitis. We're trying to support also some international organizations as World Health Organization. And we're really happy that this year World Health Organization will have a report on hepatitis. The report will be officially launched and presented. Yes, it was showed and launched and presented yesterday. And what we have committed as European Liver Patients Association, actually, this year to focus a bit more on the Eastern countries. When we talk about Eastern countries, we mean the countries outside European Union, to the East, but also the Western Balkans. So what ELPA is starting preparing in the second half of 2013 and 2014 is actually to prepare a shadow report to support the report of the World Health Organization and to see from the perspective of patients and experts from those countries the situation in, of hepatitis. One of our main priorities, of course, is informing people around Europe about the disease hepatitis. And I'm really happy that also there's something else that is for first time in Croatia and in Zagreb. Today we launch the three information videos that will be spread all around Europe. You can see the Croatian translation of those videos. We have prepared three videos for hepatitis A, hepatitis B, and hepatitis C. Those videos will be spread around our members across Europe in different languages, and I hope this will help all stakeholders and all governments and all experts to work better with their patients and to make the disease more easy to understand for the people around Europe. Thank you very much again for being here, and I wish good luck to the campaign of Croatia, but also all over Europe. Thank you. Thank you, Sanimir. Evo, ja se zahvaljujem svim doktorima medicine ovdje pored mene koji su vam dali jednu sliku o tome što je hepatitis. Ako mi dozvolite, ja bih samo par riječi kazala o nečemu što nas u Hrvatskoj kao pacijente u zadnje vrijeme muči možda malo više nego do sada. Profesorica Vince je malo prije spomenula kako zaista imamo dostupne sve najnovije, najskuplje lijekove, sve što god ima svijet, Europa, postoji i kod nas. Nažalost, kod nas postoji i nešto drugo što ima svijet i Europa, a to je stigma i diskriminacija koja sve više utječe na živote oboljelih od kroničnog hepatitisa B i C. Vrlo sam ponosna i vrlo mi je drago što je ovaj svjetski dan hepatitisa službeno prihvaćen od Svjetske zdravstvene organizacije kao jedan od samo 7 službenih dana Svjetske zdravstvene organizacije. U ono vrijeme kad smo se borili da se to prizna 2010. godine, rečeno je ne može, već imamo 6, puno je, no međutim, ipak je hepatitis zbog toga što je zaista globalni javno zdravstveni problem, što utječe na ogroman broj ljudi, 10 do 15 puta ljudi više osoba pate od kroničnog hepatitisa B i C, nego što je to recimo na primjer od HIV-AIDS-a. Ono što mislimo da bi još ne mogli učiniti, to je da se malo više novaca, ne malo više, nego dosta više novaca, na globalnom nivou počne izdvajati za hepatitise i da se možda u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, iako zaista pozdravljamo i pohvaljujemo što je oformljen Global Hepatitis program i jedan tim, ali mislim da bi možda trebalo više ljudi, recimo na primjer imam podatke da za tuberkulozu je angažirano 98 osoba, za HIV-AIDS 59 osoba u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, za malariju 75, a hepatitis tim je za sada još uvijek jedan mali tim koji ima 3 čovjeka posvećeno tome i još 2 koji suportiraju, znači se skupa 5. Mislim da će se te stvari promijeniti. A ja bih vam sada evo još samo kratko kazala ono sa čime sam počela, to je vezano za ovu diskriminaciju, jer hepatitis, onaj ko boluje i ko pati od hepatitisa,
Dakle, hepatitis ne ostavlja samo posljedice na zdravlje, jer zbog umora kao posljedice, dakle, umor je najčešći opisivani sindrom od kojega pate oboljeli od hepatitisa i to su ljudi koji pate od izrazitog gubitka energije. Oni ne mogu raditi, oni ne mogu pridonositi. Tako da je to jedan ekonomski utjecaj, veliki impakt na sve države zbog toga što to nisu ljudi koji više mogu raditi onako kako su radili. Isto tako moram kazati da je to razlog društvenog neprihvaćanja. Gubite prijatelje, rodbina vas prestaje posjećivati, više vam niko ne želi dolaziti na ručak, na večeru, družiti se s vama, ne možete dijete upisati u vrtić. Problemi su u školi, na radnom mjestu, a kako radim na ovom besplatnom telefonu, ja znam nekoliko slučajeva gdje je došlo do rastave braka upravo zbog hepatitisa. A razlog svemu tome je samo neznanje. Nedostatak informacija i neznanje, ne samo u općoj populaciji, nego čak i kod dijela zdravstvenih djelatnika. Zbog toga mislim da je vrlo važno ovakve dane, kao što je ovaj dan, svjetski dan borbe protiv virusnih hepatitisa, da ga obilježimo, ali da ne bude to samo ovaj jedan dan. Upravo zbog toga smo mi sada pripremili ispred Nimare, ja vas pozivam sve skupa ovdje, novinare, ukoliko ste zainteresirani, možete se testirati na hepatitis C, a doveli smo u Hrvatsku zahvaljujući našim dobrim prijateljima i kolegama, doveli smo jedan aparat koji na vrlo, vrlo bezbolan način vam može dati informaciju o stanju vaše jetre. Dakle, jedan aparat koji je sličan ultrazvuku i tu se možete vrlo znati u kakvom stanju je vaša jetra. To u Zagrebu imamo, kod profesorice Vince, na infektologiji u klinici, imamo i na Rebru, tako da Zagrebčanima je lakše nego na ostalom dijelu Hrvatske, ali zbog toga mi krećemo iz Zagreba pa ćemo ovu akciju, u stvari glavna akcija nam je u subotu, na Zrću, mi idemo malo prema mladima, prema onima koji više tamo gdje mislimo da će da više trebamo. A završit ćemo naravno gdje nema u Splitu, jer nema Splita do Splita. Eto, toliko od nas za sada. Ja vas zaista sve pozdravljam, odnosno pozivam da dođete se testirati, eventualno napraviti preglede jetre. Zahvaljujem se još jednom našem ministru koji je prezauzet profesorici Krajčak i Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji koja nas prati od samoga početka našeg djelovanja i suportira. I naravno, našoj hepatitis lady u Hrvatskoj, profesorici Vince koja je sa pacijentima ima najviše kontakata i čija je pomoć i topla riječ puno, puno znači pacijentima. Hvala vam svima.